Evo kako sutra imamo dodjelu svečanih priznanja za najuspješnije sportaše grada Osijeka. Ja smatrao sam važnim da kao kandidat za gradonačelnika za predstojeće lokalne izbore iznesem nekoliko važnih teza o stanju športa u gradu Osijeku i o njegovim perspektivama. Naime, držimo tiskovnu konferenciju ispred najvažnijeg športskog objekta u gradu Osijeku, to je vaša športska dvorana, koja je i mojim velikim zaslugama u mom mandatu, kad sam bio gradonačelnik, podignuta ovdje, na radost svih sportaša grada Osijeka i ja se nadam i vjerujem i radost svih građana grada Osijeka, kao daleko najfunkcionalnija dvorana od svih arena koje postoje u Republici Hrvatskoj. Smatram da stanje u sportu u gradu Osijeku ima velike mogućnosti, velike potencijale, ali kako bi se taj sport razvijao na način koji bi nas mogao zadovoljiti, ja se zalagati i truditi se za usvajanje strategije o športu u gradu Osijeku. Bez jasne koncepcije strategije vrtit ćemo se u krug i nećemo nikad moći dosegnuti one rezultate, uspjehe koje realno možemo. U tu strategiju bi svakako trebalo uvrstiti i bori se za dovođenje kineziološkog fakulteta na sveučilište u gradu Osijeku, jer smatramo bez obzira na sve primjedbe i sve polemike koje vodimo oko stanja u gradu Osijeku, da je grad Osijek ipak grad mladih, jer sama činjenica da imamo više od 20.000 studenata i studentica govori o tome da grad Osijek u sportskom smislu ima ogromni potencijal. Nadalje, morat ćemo se zalagati kroz tu strategiju očuvati status vrhunskih sportaša naših sugrađana. Dakle, grad Osijek je svojedobno i kroz ovo vrijeme lansirao veliki broj istaknutih sportaša na nacionalnoj i svjetskoj razini. Mi se moramo potruditi da stvorimo uvjete za njihov ostanak ovdje, jer mnogi naši snažni sportaši, istaknuti sportaši, zbog nedostatka povoljnih uvjeta, od ne znam stipendija, od smještaja, od trenažnih mogućnosti, odlaze iz Osijeka i praktički svoju pravu punu snagu i afirmaciju stječu čak i za našeg grada. Prema tome, grad koji je srce istočne Hrvatske ima u sebi dovoljno potencijala i snage da se kod jednu dobru strategiju osigura što je moguće dulje ostanak istaknutih osječkih sportaša u našem gradu. Ono na što posebno treba istaknuti pozornost i važnost, to je snažna edukativna kampanja prema roditeljima za djecu u našem gradu, kako bi roditelji u što je moguće ranijoj dobi usmjeravali djecu u primjerene aktivnosti u športu, a posebno treba posvetiti se brizi za školsku djecu koja nisu u nekom natjecateljskom ili sustavu treninga, kako bi oni što je moguće u široj bazi se bavili sportom, jer infrastruktura koju imamo u gradu Osijeku može ispuniti sve uvjete i sve potrebe za tu našu kategoriju naših sugrađana. Ono na što posebno bi upozorio, a to se naravno odnosi i na mene i na sve naše sugrađane, to je puno snažnija kampanja za provođenje rekreativnih aktivnosti rekreacijskog sporta u gradu Osijeku. Držim da imamo apsolutno za to velike potrebe i da Osijek treba biti prepoznat kao istinski grad športa, jer stanje športa, dobro stanje športa, jako stanje športa u nekom gradu i određuje i uređenost toga istog grada, tako da ja vjerujem da ćemo u kampanji i u strategiji koju bi trebali donijeti što je moguće ranije u gradskom vijeću, da ću ja zalagati i kao kandidat, a može bitno i kao gradonačelnik, posložiti stanje u športu na jedan drugačiji način. Naravno, tu planiramo i koristiti europske fondove koji su primjereni kako bismo dosegnuli našem gradu europske standarde stanja u športu. I za kraj, šport za nas nije javni trošak, nije veliki trošak, da nas je sport ulaganje u ljude i mogućnost, najbolje moguće afirmacije i za razvoj i turizma i dolazaka mnogih u grad Osijek, jer znate da je strategija moja jačanje turizma u gradu Osijeku, a koliko smo osposobljeni organizirati velika natjecanja, europska, svjetska, to smo i pokazali kroz nebrojena dostadašnja natjecanja od svjetskog prvenstva u rukometu, EPS-a, dakle u streljaštvu, Davis Cup smo nedavno ovdje imali, svjetski kup gimnastički, dakle brojne druge manifestacije. Dakle, moramo učiniti sve da tom strategijom nastavimo, da je prvo formiramo i da onda kroz nju realiziramo sve ove programske odrednice koje sam sada istaknuo.